Na prvi pogled Povelja je samo mala točka na karti. Nekoliko hektara zemlje smještenih usred lagune između Venecije i Lida. Ali ova tiha i napuštena kula postala je najveći talijanski otok duhova i predmet jezivih legendi i istinitih priča. Kažu da se ovdje okupljaju zombi pred smrt i da su koraci čudnih figura tek uz more. A najstrašnije priče dolaze iz dubina, dokaza o smrti, nestanku i ljudskoj patnji. U današnjem videu na Milixopediji istraživat ćemo povijest otoka Povelja, jezive priče o karanteni i duševnim bolnicama, misteriozne smrti i navodne paranormalne pojave. I pokušati otkriti gdje prestaje mit, a počinje zločin. Ako voliš creepy istinite priče, old school misterije i povijest začinjenju nečim što ledi krv u žilama, ostani sa mnom, pretplati se i uključi zvonce za nove videe. Prije nego krenemo, ako ti treba moderna, brza i kvalitetna web stranica, ja ti to mogu složiti u Webflow. Radim web za brendove, portfelje, lokale, blogove i sve između. Ako trebaš web koji izgleda profesionalno i radi savršeno, piši mi dolje u komentar. Ili me kontaktiraj preko opisa ispod videa. Za početak idemo daleko u prošlost Povelja. Ima dugu i krvavu povijest. Već je u Rimskom carstvu služila kao groblje. Kuge su harale, a tijela su donesena na otok kako ne bi zarazila živu populaciju. No prava renesansna tamna povijest započinje upravo s pojavom kuge i karantene u Veneciji. Od 1347. godine, kada je kuga poharala Europu, venecijanski duždevi počeli su tražiti odvojene prostore izvan grana zvanog lazareti, sposobne izolirati i držati zarazno bolesne. Povelja je idealno poslužila za te svrhe. Smještena je na jednom od kanala, izolirana i napuštena, postala je stadionska vrata koja se nikada ne zatvaraju za smrt. Stoljećima su bolesnici bili brodovima dopremani, snimali kuge i lek poge, a zatim ostavljeni da umru. Kuće koje su tu stajale, zidovi i mrtvačnice, transformirali su otok u melem za bol i smrt i generali gomilali leševe koji su najčešće spaljivani. Otprilike 1800. Povelja je ponovno zazvučala, ali ovaj put ne od bakterijskih bolesti. Otvorena je osobna duševna bolnica i to za traumatične ljude, političke zatvorenike i ljude s nasljednim bolestima. Stručnjaci iz Venecije su provodili liječenja elektrošokom, lobotomijom i druge tadašnje neznanstvene metode. Naseljavaju navodni duhovi svjetla, sirene koje se čuju u noći i navodi o slučaju nestancima posjetitelja i lokalnog osoblja. Sve to otvara dva pitanja. Koliko je Povelja povijesno mjesto ljudske patnje, a koliko laboratorij duhovnih i paranormalnih eksperimenata? I je li to sve bila mitska priča ili stvaran dokument kriminala nad ljudima? Razina smrtnosti koju je Povelja doživjela tijekom kuge bila je nešto crno kao najdublji mrak. Medicinska povijest tvrdi da je tamo poravilo nekoliko tisuća bolesnika koji su umrli od kojih god bolesti predstava Venecije nije bila spremna. Neki izvori navode da niti liječnici niti osoblje nisu željeli ući unutra. Nakon jednog pokušaja dolaska, stanovnici su počeli se čudno ponašati. Plašili su se noću, počeli galamiti o stanjima vidljivosti bez zraka. Otok je bio okružen duplim redom straža, a brodovi su dopremali hranu svakog jutra, ali nesposobni izvesti bolesnike. Tijela su spaljivanja pred očima svih. Svjetla logora gorjela su cijelu noć, a crni dim ispunjavao je noćni zrak. Mnogi pokušavaju objasniti da je to bio eksperimentni oblik masovne smrti, no ipak brojke i dalje ostaju varljive. Neki izbore da je nije zabilježen taj tip smrtonosti nigdje drugdje. Možemo li reći da je Povelja tek podsjetnik na to da držimo distancu kada se mnogi vrate u Veneciju uprljani eterom tog zla? Dugogodišnje tišine su zamijenjene vriskom. Otprilike 1920. godine na otok je stigla glavna psihijatrijska klinika. Smještala je peteročlane osobitu obitelji, umirovljenike, političke zatvorenike, mentalno bolesne i društveno neprivlačne ljude. Korištene su metode elektrokonvulzivne terapije, lobotomija, operacijski zahvati bez anestezija. Preživjeli su pričali o brušenjima kosti u zidu, o krvavim tragovima pred vratima, o laboratorijima na tlu gdje su eksperimentirali nad pacijentima poput iniciranja antimikrobnih tvari.
Ispod ploča navodno su zakopane žive osobe koje su ubijene zbog postupanja osoblja koje se bavilo radom na ljudima. Zaboravljanje tih pacijenata bilo je izravno, nisu se svi vodili na popis, nije se znalo ni koji je broj umrlih, niti se statistički koristilo kao podatak u institucijama. Ovdje je postojalo mnogo psiholoških urbanih legendi. Netko je tvrdio da su bolničari hodali praznim hodnicima, sredinom noći i skidali glave sa mrtvih tijela kako bi testirali refleks mozga. Najčešće se navodi ime doktora Karla Montija kao glavnu figuru ovih reprodukcija. On je tvrdio da život treba liječiti znanstvenom agresijom, iako nema dokaza da je ikada osuđen. Povelja je postala i skrivena od javnosti sve do 1968. kada je konačno bolnica zatvorena, a život nestao. Od tada je postala legendarna u ponovnoj atmosferi jeze i nesigurnosti bez zakona. Kad je počelo 2000-ih, pomalo se počelo pričati i o Daredevilima i paranormalnim istraživačima koji su počeli dolaziti kamperima. Ispričalo se kako su čuli ritmično bubanje u napuštenim zgradama, korake glasova pacijenata i zviždanje u tišini noći. Navodno su nestali dronovi, kamere koje su radile gluposti, snimke koje su se morale poslati nestale bi nakon lokalno zvučećih kao da nikada nisu zapravo bile ni snimljene, a jedan od paranormalnih istražitelja navodno je rekao kada god komuniciramo nešto nas udara, živa silueta se približivala i nestajala. Lokalni mještani pričaju da su čuli vriske i krike bez zraka i to čudne oblike boja i izgleda, pa su zaključili da to ne može nikako biti čovjek. Danas je otok službeno zatvoren za javnost, ali zimu čuva kožu. Lokalne priče i video snimke su najčešće neuravnotežene i nisu 100% autentične. Povelja, otok duhova, karantena i psihijatrijska eksperimentalna bolnica povijesno je mjesto smrtnih patnji i strave. Postavlja se sada jedno pitanje, je li to mjesto rituala ljudske patnje, laboratorij znanstvene zlobe ili možda nekakva paranormalna atrakcija. Sve što vidimo danas, ruševine, zidove, pustolovine u sjeni, liste simptoma, je nekakav oblik priča koji nismo uspjeli dokučiti. No ako bi trebali otvoriti vrata, netko bi rekao vrisnuo je, možda je tajanstveno, možda je nestalo. No nije to sada bitno. Što vi mislite, je li otok Povelja tek prazna ljuštura straha ili mjesto gdje je Sotona vratio kože života? Ako ti se svidjela ova priča, stavi like, pretplati se i uključi zvonce za nove mračne priče, piši komentare jesi li ikada čuo za Povelju, koju bi priču želio da sljedeći put istražim. Hvala ti što gledaš ovaj moj kanal, vidimo se u sljedećem videu ako budeš hrabar.